Hvala lijepa gospodine potpredsjedniče. Je li uključeno ovo, Nino, li se čujem? Evo mene drugi put govoriti u ovom slobodnom govoru mimo plana. I prvo se moram ispričati i zahvaliti kolegi Dretaru. On je imao nešto vrlo važno reći, zamolio sam ga. Videći gospodina Pupovca, očekivao sam da će on uzeti udio u ovom slobodnom govoru, jer nas dvojica smo započeli jednu iznimno važnu temu. Srpska pravoslavna crkva u Hrvatskoj je iznimno važna tema, ne samo u Hrvatskoj, nego i okolo. Dakle, izrekao sam neke vrlo teške stavove i kvalifikacije. Rekao sam da je to zločinačka institucija. Rekao sam da u zadnjih 100 godina Hrvatska nije imala tako upornog i tako podmuklog neprijatelja kao što je to SPC. Ilustrirati ću to, pošto gospodina Pupovca nema, ilustrirati ću to samo sa dva primjera, odnosno dva primjera iz jednog dokumenta. Iz Valerijanova memoranduma o kome sam ja govorio ovdje nešto jednom zgodom. U tom Valerijanovu memorandumu stoji da su 1941. godine hrvatske ustaše ušle u Lapac i u jednome danu ubile 3000 Srba, tako da Srba više nije ni ostalo. Popis 1948. godine u Lapcu 10.099 Srba. Isto pišu i za Glinu. U Glinu su hrvatski vojnici i ustaši i domobrani, ko sve nije, pobili sve Srbe da nijedan živ ostao. Nije popis 1948. preko 22.000 Srba. Sa gospodinom Pupovcem se ja znam 30 godina, ja o njemu dobro mislim. Mi smo bili na granici prijateljstva, ja to ne želim pretvoriti u neprijateljstvo, ja želim otvoriti raspravu na tu temu, pošto se ovdje ne možemo naći. Ja ću zakazati tiskovnu konferenciju na koju pozivam gospodina Pupovca, meni bi bilo najdraže da povede i Porfirija i onog padobranca, kako se zove, Jovana, jer Jovan je vrlo obrazovan, pa može i ponekog od koalicijskih partnera, bilo bi to još zgodnije, pa da mi riješimo taj problem napokon. Ja odustat neću dok do toga ne dođemo. Evo, hvala Bogu, kolega Raspudić je ostao, da ga pohvalim. Ovo je prvi govor na temu non-paper koji nije amaterski sa hrvatske strane. Ovo do sad sve, iako sam o tebe slušao i boljih govora o Bosni i Hercegovini, vjerojatno radi toga što je bilo 10-15 minuta, pa si mogao obuhvatiti sve skupa. Ali dakle, da ja čujem ministra Grlića Radmana koji kaže, otprilike ovako, mi se zalažemo za stabilnost, teritorijalnu cjelovitost susjedne Bosne i Hercegovine, države ravnopravna, tri naroda i ostali koji žive i tako dalje. Pa da je ta država takva, ne bi bilo ni tog non-papera, a ako je on izmišljen, stanje u Bosni i Hercegovini je tako da će doći uskoro službeni dokument takvog sadržaja, jer ja sam za ovom govornicom rekao da Bosna i Hercegovina, ja koji sam spreman bio poginuti za to u Bosnu i Hercegovini, i to vodeći Bošnjake, i tukao se sa pola zastupnika Hrvatskog sabora braneći Bosnu i braneći Bošnjake, ali sam isto tako rekao da ovakvom politikom Bosna i Hercegovina nema šanse, nema perspektive, nema ni smisla. Mudri Haris Silajđić je upozoravao prije 15 godina Bošnjake, ali ne slušaju oni pametne ljude. Rekao je, ne ostavite Komšića, ostavite mogućnost da Hrvatima izaberete predstavnika, jer će se Hrvatima zgaditi Bosna i Hercegovina. E, dragi moj Hari, ja sam s tim čovjekom dobar bio. Kako si bio, zloguk prorok. Meni se Bosna i Hercegovina počela gaditi nakon Željka Komšića. Taj video kruži okolo. Da pogledate samo miran glas dostojanstvenog, pametnog Harisa Silajđića i nakon toga nekakav poluartikuliran govor, je li to iz životinskog ili ptičijeg svijeta ili je to govor žicara sa baš... Zahvaljujem. Bauk kruži jugoistočnom Europom. Ne naš Arsen Bauk, već Bauk non-papera. Riječ je o neformalnom dokumentu koji u diplomatskom praksi takvi dokumenti služe za ispipavanje. Na njemu nema memoranduma, nema pečata, nema potpisa.
u ovom slučaju ne zna se ni tko ga je napisao, za koga, s kojim ciljem, ni kada, ni gdje, ni što sada s njim. Čudnim putevima čiji najdalji trag vodi preko jednog slovenskog portala necenzurirano SI, pa sve do jednog makedonskog, taj non-paper, za koji se čini da je došao niotkuda, je prišiven slovenskom premijeru Janezu Janši. Pa eto, odjednom Janša govori ono što se drugi ne usuđuju reći, a to je da je prekrajanje granica, kako bi oni otprilike slijedili linije ratnog razgraničenja, što su etničke linije ili nacionalne na terenu, da je to najbolje rješenje i put prema konačnoj stabilnosti na jugoistoku Europe. Dakle, podjela BiH, ali i drugih zemalja. Razgraničimo se onako kako su to davno napravili na zapadu Europe i mirna Bosna. No je li tome baš tako? Ako taj dokument i nije autentičan, točnije ako nije nastao u političkom vrhu Slovenije već u nekoj obavještajnoj kuhinji ili je djelo nadarenog pojedinca iz naroda, kako se školski objašnjava nastanak narodne poezije, dakle ako taj ne papir nije autentičan, vrlo su autentične reakcije na njega. A one pokazuju kako Hrvati, Srbi i Bošnjaci žive u tri paralelne stvarnosti ili tri odvojena svijeta, čime se paradoksalno dijelom potkrepljuju upravo teze iz non-papera. Srpska strana od Vučića do Dodika reagira pozitivno. Prizivaju mirno razdruženje, vode se logikom ako neko nešto ne može opstati ni na koji drugi način nego vanjskim pritiskom, ne treba ni egzistirati. Ili još konkretnije, država koja za vlastito postojanje dugoročno ne može osigurati konsenzus većine svojih građana ili većine sastavnica koja je složena, ne treba ni postojati. Ili, kako kaže Sevdalinka, od nameta nema se lameta. Srbi bi se razdruživali, ali ističu mirno, mirno. No problem srpske pozicije je taj što bi u tom preslagivanju slijedili liniju ratnih razgraničenja u BiH i etničkih linija, ali ne bi na primjeru Kosova. Bošnjačka vrhuška, točnije Bakir Izetbegović, prijeti ratom. I prije nego što su pokušali provjeriti o čemu je riječ, je li dokument autentičan, ima li Slovenija ikakve veze s njim, je Janša pogotovo, izvjesni bošnjački krugovi organizirali su prijeteće prosvjede u nedjelju pred slovenskim veleposlanstvom. Dakle, zastrašuju bilo od koga tko bi dirnuo integritet BiH, pa makar bio ni kriv ni dužan kao što izgleda Janša i Slovenci jesu. No upravo takvi najviše uništavaju i podrivaju same dejtonske temelje Bosne i Hercegovine. Hrvatske reakcije ili nema, ili je neka famozna šutnja, ili neko tiho nejasno šaptanje. Medijski se uglavnom kod nas špekuliralo tko stoji iza toga. Jedni kažu srpska posla, memorandum 2 i tako dalje, drugi da je to opušteno iz bošnjačkog obavještajnog miljea kako bi se minirao hrvatski non-paper i pokušaj konstruktivnog pristupa kojim bi se riješio problem izbornog zakona, ali omogućio europski put BiH. Reakcije se nisu stišavale nakon što Janez Janša službeno obavijestio predsjedništvo BiH da ne postoji non-paper i da nema nikakve veze s njim. U krajnjoj liniji potpuno je nevažno tko ga je sastavio, pa i tko ga je prišio Janši, njegovi politički protivnici u Sloveniji ili ispalo slučajno. Non-paper je ispao dobar lakmus papir, poput onog snijega koji ne padne da prekrije brijeg, već da svaka zvjerka trag ostavi. Vidjeli smo puno tragova na podlozi famoznog non-papera i moramo ih još jednom mapirati. Točno se vidi kakve su politike u hrvatskom okruženju i o čemu sve moramo voditi računa. Malo prije nego što će početi kružiti non-paper, naš ministar Grlić Radman boravio je u posjetu BiH dvodnevnom i prije nego što se sastao s nekim političkim dužnosnicima, prvi dan se sastao s kardinalom Puljićem i poglavarom islamske zajednice u BiH Huseinom Kavazovićem. Zašto se ministar vanjskih poslova jedne države u posjeti drugoj, koja nije teokracija, najprije sastaje sa vjerskim vođama? Kao da smo u vremenu Andrićeve travničke hronike, pa se konzul Davil prvo sastaje s velikim vezirom, to je predstavnik EU, a onda sa popom, fratrom i hođom. Hrvati u BiH su konstitutivan narod, politički narod, nacija, kako hoćete, a ne puka vjerska zajednica u otomanskom milet sistemu. Grlić Radman je divanio s kardinalom o toploj vodi, o tobožnjoj potpori Hrvatima u BiH koja uvijek ostaje deklarativna ili na razini sramežljivog non-papera, dok se istovremeno njegova prethodnica Pečinović Burić, čim se uspentrala na visoku evropsku funkciju, počela zalagati za ukidanje konstitutivnosti naroda u BiH. Uglavnom, ne znam odakle i čemu non-paper, ali tragovi koje je pokazao i koje je mapirao su jako važni i tu trebamo dobro voditi oči, otvoriti oči i voditi računa. Hvala.